pristalištu Kerem Puh počinju 40. dani satire Fadila Hadžića, jedan od najvećih i najvažnijih specijaliziranih festivala. Na otvorenju je Maja Njirjak. Majo, što donosi program do 19. lipnja? Pa evo ga, za koji trenutak upravo će ovi glumci Slovenskog narodnog gledališća drama Maribor s predstavom Zauvijek mladi otvoriti 40. dane satire Fadila Hadžića. Do 19. lipnja 300 je izvođača koji stižu iz brojnih gradova poput Budimpešte, Skoplja, Ljubljane. Svi oni izvode atraktivne satiričke naslove. Moramo spomenuti kako je rekordan broj prijavljenih predstava, njih 59, odabrano je 14 predstava, 13 ih konkurira za nagradu. Dakle, što donosi program? Program donosi ključne, aktualne teme koje se mahom referiraju na politička zbivanja. Znamo, to može biti sklizak teren kada je riječ o publici, no evo, već puna 4 desetljeća ovi dani prizivaju novu publiku i zadržavaju staru, kako i zašto. Pogledajmo u prilogu. Kraj kazališne sezone već 4 desetljeća u Kerempuhu znači samo jedno. Početak dana satire. Dane satire Fadila Hadžića. Od 3. do 19. lipnja... Ovogodišnji donose 6 hrvatskih i 8 predstava iz susjednih zemalja sa zajedničkim nazivnikom. Tako je ove godine bilo moguće zapravo napraviti selekciju koja ne govori o manama pojedinca, već se okrenula tome da analizira mane društva. Brojne su mane prebrojavali dani pokrenuti uz Gaveline večeri 76. No najprije kao smotra. Repertoar se širio, stizali su inozemni gosti, a 82. postoje međunarodni festival natjecateljskog karaktera. Zagreb može biti ponosan na ovaj festival, on je vrlo važan za kazališni život u Hrvatskoj, a nadasve je važan za poticanje satiričko-komediografske literature i postrijeh piscima koji se bave ovim poslom. Dani su imali svoje svece, zaštitnike. Prvi je bio Gogolj, a posljednji samosnivač Fadil Hadžić 2011. Godinu nakon toga dani su preimenovani u dane satire Fadila Hadžića. Ljudi koji su odlučivali politički o sudbini svega toga računali na to da to nije previše, da nije to tako važno, da nema toliko publike da bi dovelo do silnih društvenih promjena, pa su onda pustili malo i nekog oduška. Prepoznavali su i redatelje čije vrijeme tek stizalo. Prvu redateljsku nagradu ovdje je dobio i Krešimir Dolenčić. To vrlo ozbiljne dvije nagrade za režiju i za najbolju predstavu s time. To je bila i moja prva predstava koju sam radio. Dakle, i to me ima 32 godine. Jedne jedine godine, 87. zbog radova na obnovi zgrade Jazavca, dani nisu održani. Čak ni ratne godine nisu prekinule kontinuitet. I dok festivali smanjuju broj predstava danas, dani uz publiku rastu.